Idite svi od mene, nikoga i ništa ne treba. Ja sam super jež. Želim biti drugčiji od vas. Budi kao ja, lijep i nježan. Ti si bezveze. Nije samo ljepota ono što želim. Što bih mogao biti? Budi kao ja, dobar i obasjavaj i gri sve oko sebe. Neću, dobrota se ne cijeni. Znam, bit ću zločest. Tako će me svi upamtiti. Bocko, spusti bodlje. Moram vježbati zloću i nemoj me zvati Bocko, nego super jež. Ako si zločest, nitko te neće voljeti. Šuti, nije me briga što ti govoriš. Vidjet ćemo kad dogodiš. Ponavljam, nikoga i ništa ne trebam. Proslavit ću se zločom. Neću te nahraniti kad budeš gladan. Ne moraš. Ja te neću grijati. Vrlo važno. I ja, ovo mi se ne sviđa. Mračno je, gladan sam i zebem. Nahrani se i utopli svojom zločistoćom. Ne mogu, vrati se sunce. Želim vidjeti jabuku i leptira. Želim da mi bude toplo. Bocko, brzo si priznao da ne možeš bez dobrote. Bez hrane. Bez ljepote. Priznajem, život i zakon je dobrota i ljepota. Znamo da si htio proslaviti i uspjelo ti je. Kako to misliš? Odlučio si biti zločest i pokazao da to ne valja. Pročet će se istina. Ne marim, samo ako se s njom i ja počujem. Pročujem. Reci djeci da nije lijepo biti zločest, pa će tvoja priča proslaviti. Djeco, pokušao sam biti zločest. Mogu biti primjer da to nije dobro ni lijepo. Obećajte mi da nećete biti zločesti. Vrijeme je da zovem svoju braću natrag. Idemo pjevati i igrati se. Želim živjeti u slozi s rodom i cijelom prirodom.